činjenice koje mislim da je dobro da svi razumiju. Prvo, mi smo vlada koja je u dva navrata povećavala plaće i sucima i državnim odvjetnicima. Bilo je to 2019. godine, bilo je to 2023. godine. Vlade prije nas, recimo SDP-ova vlada je dva puta smanjivala plaće tim istim ljudima. Nisam tada, moram priznati, vidio niti jednog bijelog štrajka. Da tu budemo sasvim realni. Mi smo prošle godine povećali plaće sudaca na sudovima prvoga stupnja za oko 583 eura. Išlo je se i sa povećanjima plaća sucima na svim drugim sudovima, ne toliko veliko, jer je baš zahtjev udruge sudaca bio da se dignu plaće onima koji su na prvom stupnju. Ministar Malenica je ponudio sucima, a to se onda odnosi na naravno druge pravosudne dužnosnike, to su državni odvjetnici, da je vlada spremna u kratkom roku riješiti izmjenama zakona i pitanje materijalnih prava koje jesu bili jedan od elemenata koje su oni kao udruga sudaca, oni nisu sindikat, to ponavljam, stavili na stol, a to su vam prava koja trenutno oni kao pravosudni dužnosnici nemaju. Oni nemaju pravo za razliku od službenika, od bilo državnih ili javnih, na božićnicu, na dar za dijete, na regres, na uskrsnicu, na preglede, na neke dodatne troškove kada je riječ o prijevozu, odnosno na ovo što je vlada to bila spremna ponuditi. Ministar Malenica je čini mi se izračunao da bi, kada bi oni prihvatili tu ponudu vlade, svako od njih mjesečno faktički dobio nešto oko 110, čini mi se, eura. Apeliram na njih da malo budu razumni, da se dimenzioniraju. Dakle, mi smo trenutno u fazi završnoj izrade uredbi koje se odnose na državne i na javne službenike. Spremni smo razgovarati uvijek i svaki put sa svima, ali kao što nikada nismo na bilo kakve ucjene pristajali, nećemo ni sad. Znači, neće. Oni su žali zapravo na tempo donošenja svih tih odluka, slažu se po svega što ste im obećali, međutim očekivali su da će to biti ispunjeno s krajem prošle godine. I traže indeksaciju. Kako se to kaže? Indeksaciju. Da, dakle, dopustite mi da malo i to pojasnim. Što bi bio, ako pogledate širu sliku, a vlada uvijek mora imati širu sliku, što bi za vladu značilo pristajanje na uvođenje koncepta indeksacije sa jednom skupinom ljudi koji rade za državu. Kako bi se to reflektiralo na trenutno doneseni zakon o plaćama u državnoj javnoj službi? Kako bi se to reflektiralo za druge državne dužnosnike? Dakle, da pojasnim. Ja razumijem interes sudaca i pravosudnih dužnosnika. Oni nemaju sindikat, organizirani su u udruzi i htjeli bi ovako. Ne znam da li to neko savjetuje ili ne, ali malo vidim po medijima da se komunicira sad je moment jer su kao neki izbori blizu. Sad upravo nije moment za to. Ja im poručujem da napuste svaku nadu, kogod ih savjetuje, da će nekakvom ucjenom, bijelim štrajkom i na bilo koji drugi način dobiti ono što žele sada jer misle da su izbori. To nije trenutak. Prvo, mi smo povećali plaće lani, ponudili materijalna prava, pristatna ucjena nećemo. Oni su čak podnijeli nekakvu povredu prava potpuno bez osnove prema Europskoj komisiji prije nego što su sjeli s nama sada na kraju godine. I to jednostavno neće proći. Ja poštujem suce, to su moji kolege pravnici, sve je to u redu, ali nikakva ucjena vlade sada neće proći ni od njih, niti od bilo kojeg drugog sektora. To sad namjerno govorim, da svi malo smanje očekivanja. U trenucima kada u Hrvatskoj danas Državni zavod za statistiku objavio da je u studenom prosječna plaća u Hrvatskoj 1208 eura, da je medijalna plaća 1030 eura. Mi kad smo krenuli u mandat 2016. prosječna plaća je bila 749 eura. Sada je 1208. Mi smo u kampanji 2020. rekli želimo da plaća u Hrvatskoj prosječna bude 1000 eura 2024. Mi smo to ostvarili prije skoro dvije godine. Svi hrvatski građani imaju cijelo ovo vrijeme, to sad već traje već više od dvije godine, jeftinu cijenu plina, jeftinu cijenu struje i jeftinije naftne derivate nego mnogi drugi u Europi. Imaju i suci.